I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Tržište kriptovaluta doživjelo je danas prodajni pritisak nakon značajnog oporavka u ponedjeljak, što je prije svega bila reakcija na izjavu američkog predsjednika Donalda Trumpa da nije kontaktirao Iran u kontekstu mirovnih pregovora. To je naravno raspršilo nade da slijedi deeskalacija izraelsko-iranskog sukoba i posijalo novu dozu nervoze na globalnim tržištima. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo. Bitcoin pokazao otpornost. Unatoč sukobu na Bliskom istoku s cijenom od 105K, samo 6% udaljen od svog rekorda. Kako do cijene od $1.000.000 po BTC-u, objašnjava Mike Novograc. Podaci pokazali da je kripto druga najveća stavka u Trumpovoj godišnjoj zaradi. Predsjednikova kompanija pokreće i ETF. Altovi snažno krvare unatoč zapravo brojnim dobrim vijestima. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Cryptoverse.hr. I dok tako magla neizvjesnosti i dalje visi nad globalnim tržištima, Bitcoin se drži prilično snažno, pogotovo s obzirom na korekciju ispod 103K u petak prilikom napada Izraela na Iran. Jučer je BTC bio skočio prema 109.000 da bi se u utorak povukao na otprilike 105K po koliko mijenja ruke u trenu snimanja ovog videa. A to znači da je cirka 6% udaljen od svog all-time higha i signalizira otpornost vodeće kripta. Otpornost koja je vjerojatno posljedica kontinuirane institucionalne kupnje, o čemu ćemo nešto kasnije. Osim razvoja događaja oko sukoba na relaciji Izrael-Iran, ovaj bi još jedan determinirajući cjenovni faktor mogao biti sutrašnji sastanak odbora za otvoreno tržište federalnih rezervi i odluka o visini kamata u SAD-u. Iako tržišni akteri gotovo unisono predviđaju zadržavanje pozicija Feda, odnosno ostanak kamata na sadašnjoj razini između 4,25 i 4,5%, ono što će se pomno pratiti bit će ton komentara predsjednika Američke centralne banke Jeroma Powella nakon odluke, posebno u vezi s inflacijom i carinama. Naime, osim što carine same po sebi podrazumijevaju rast cijena, dodatnu inflaciju bi mogao donijeti sukob na Bliskom istoku s obzirom na to da Iran kontrolira 3,5% globalne opskrbe naftom. Neki analitičari smatraju da bi cijena nafte, koja je već skočila preko $70, mogla premašiti cijenu od $130 po barelu. Nagli porast na te razine mogao bi pak dovesti inflaciju indeksa potrošačkih cijena ili CPI-a u SAD-u na gotovo 5%, udvostručujući trenutne razine. To bi vjerojatno odgodilo svako smanjenje kamatnih stopa od strane američkih federalnih rezervi ove godine. Trenutno se ipak očekuju 2 rezanja, s tim da bi prvo trebalo biti u 9. mjesecu. Što se pak on-chain metrika tiče, one pokazuju da su i Bitcoin kitovi, dakle takozvani pametni novac BTC ekosustava, i mali ulagači ili ti retail u istom stanovitom hodl modu. Inače, trgovci s velikim volumenom, odnosno kitovi, imaju tendenciju kupovati prije retaila, distribuirajući potom coine s profitom na tržište kada malo prodaja tek počinje pokazivati svoju izloženost. Prema podacima analitičke kuće CryptoQuant, priljevi BTC-a na Binance iz obje skupine pali su na najniže razine od početka ovog ciklusa. Ovaj obrazac ukazuje na snažnu sklonost držanju umjesto prodaje. Dakle, kitovi i mali ulagači čine se usklađenima u svom pristupu, što je vrlo konstruktivan signal za tržište. Osim dosljednih priljeva praktički tijekom cijelog ciklusa, postojala su 2 ključna trenutka kada su kitovi i mali ulagači djelovali sinkronizirano, a ta su se razdoblja poklopila s prethodnim cjenovnim vrhuncima tržišta. Tako usklađivanje među klasama ulagača može odražavati šire povjerenje na tržištu s očekivanjima daljnje dobiti u budućnosti, pišu iz CryptoQuanta. Inače, samo u protekloj godini s kriptoburzi povučeno je 550.000 BTC-ova ili trećina ukupne ponude burzi. A kao sponzora današnje emisije predstavljamo vam Bitcoin Hyper. Taj projekt, koji je još uvijek u ranoj fazi pretprodaje svog tokena, predstavlja se kao BTC Layer 2 rješenje koje otključava brz, jeftin i moćan Bitcoin. No prije svega treba reći da ovo nije financijski savjet niti nagovor na kupnju, već jednostavno reklama.
Dakle, iako je Bitcoin kralj kriptovaluta, njegove su boljke poznate. Provedba transakcija može trajati dugo, a naknade mogu biti skupe, pogotovo kada je mreža opterećena. Dodatno, Bitcoin nije dizajniran za implementaciju pametnih ugovora, pa onda ni decentraliziranih aplikacija na svoj blockchain. Bitcoin Hyper trebao bi biti odgovor na sve ove minuse. S Hyperom možete slati i primati BTC gotovo trenutno i uz vrlo niske naknade. Također, omogućuje korisnicima sudjelovanje u decentraliziranim financijama, izradu aplikacija koje se pokreću izravno na mreži, te naravno staking. Staking trenutno donosi prinos od 560%. Naravno, ovaj će se broj smanjivati kako se bude pridruživao sve veći broj korisnika. Hyper koristi Solaninu tehnologiju, a cijeli je proces opisan ovdje. Ukratko, korisnik položi BTC na adresu koju prati Hyperov most. Nakon što je transakcija potvrđena, jednaka količina Bitcoina stvara se na Hyperovoj Layer 2 mreži. I tada ovaj de facto wrapped ili ti zamotani BTC možete koristiti za sve DeFi operacije. Naravno i obrnuti postupak, dakle vraćanje Bitcoina na izvorni blockchain, glatko je i sigurno, poručuje iz tima koji stoji iza projekta. Izvorni token Hyper mreže, nazvan također Hyper, igra ključnu ulogu unutar ekosustava. Koristi se za plaćanje transakcija, staking i za upravljanje mrežom. Tokenomija je okrenuta razvoju, rastu i zajednici, a 10% tokena je izdvojeno kao likvidnost za listanje na decentraliziranim, ali i centraliziranim mjenjačnicama. Pa ako vam se projekt čini zanimljivim, ako mislite da bi mogao imati potencijal, Hyper tokene možete kupiti putem linka u opisu ovog videa i to koristeći Ether, BNB, te Tether i USDC na oba ova lanca. Pa ajmo na ranije spomenutu institucionalnu kupnju Bitcoina koja je obilježila ovaj ciklus i jednostavno za sada ne dozvoljava da se fokus investitora snažnije pomakne prema altovima. Predvodnici te kupnje, američki spot BTC ETF-ovi, nastavljaju s nizom priljeva. Tijekom proteklih 6 trgovinskih dana, ovi su fondovi privukli 1,8 milijardi dolara novih ulaganja, čime je ukupni priljev od početka godine dosegao približno 11 milijardi dolara, potvrđujući ulogu tih spot proizvoda kao amortizera cjenovnih šokova, čak i tijekom širih padova. BlackRockov IBIT došao je pak do nove prekretnice, nadmašivši sam 50 milijardi dolara priljeva, dok mu ukupna imovina pod upravljanjem prelazi 72 milijarde dolara. A u ETF igru se uključuje i Donald Trump. Nakon što je njegova Media and Technology Group postala Bitcoin trezorska tvrtka, prikupivši u tu svrhu 2,3 milijarde dolara, sada je podnijela i prijavu Američkoj komisiji za vrijednosne papire i burzu, ili ti SEC-u, za pokretanje spot ETF-a nazvanog Truth Social Bitcoin and Ethereum ETF. Kada se odobri, taj će fond investitorima nuditi izloženost objema imovinama u okviru jednog proizvoda, vjerojatno u omjeru 75:25% u korist BTC-a. Inače, koliko dobro Trumpu ide u kriptu pokazuje novo financijsko izvješće koje kaže da je prihod od digitalne imovine bio druga najveća stavka u poslovanju njegovih kompanija u 2024. Samo je prihod od Trumpovog ugostiteljstva u iznosu od 418 milijuna dolara premašio njegovu prošlogodišnju zaradu od kriptovaluta koja iznosi 58 milijuna dolara. Velika većina tih prihoda došla je od prodaje upravljačkog tokena World Liberty Financiala, DeFi platforme obitelji Trump. I nemojmo zaboraviti da su to tek mrvice u usporedbi sa zaradom koja se očekuje. 2025. bi američkom predsjedniku mogla donijeti doslovno milijarde. Konkretno, u 3. mjesecu, nakon što je World Liberty zatvorio prodaju svog tokena u vrijednosti od 550 milijuna dolara, Trump i njegovi suradnici otišli su s procijenjenih 390 milijuna. Predsjednikov meme, koji je debitirao uoči njegove inauguracije u 1. mjesecu, trenutno se može pohvaliti s potpuno razrijeđenom tržišnom kapitalizacijom od 10 milijardi dolara. Iako se ovdje radi o eventualnoj neostvarenoj dobiti, Trump i njegovi suradnici imaju pravo na 80% tog iznosa, odnosno drže većinu tokena. Pa ne čudi da ga tako besramno gura organizirajući večeru za najveće holdere svog mima.
Naravno, tu je i obiteljski USD1 stablecoin koji će također donijeti koji milijunčić, ako ne i milijardicu, predsjedniku i obitelji. I kako onda Trump ne bi gurao kripto? Jasno, radi uvjerenja u tehnologiju, a prije svega etosa kripta i ideala. A naravno kupovali su ovaj tjedan i oni uobičajeni igrači. Strategy je u svoj portfelj dodao novih 10.100 bitcoina za nešto više od $1 milijardu i sada drži 592.100 komada. Radi se o 10. uzastopnoj tjednoj kupnji tvrtke Michaela Saylora i prema njegovim riječima Strategy ne planira stati ili usporiti. I dok je Strategy postigao prinos od 19,1% na udjele Bitcoina od početka godine, mlađi brat, odnosno japanski Metaplanet, može se pohvaliti s prinosima od 266% u 2025. a prema postu na X-u prvog čovjeka kompanije Simona Gerovića. Naravno, i Metaplanet je ovaj tjedan podebljao svoje posjede i to za 1112 bitcoina, čime je dosegao prekretnicu od 10.000 komada u svom trezoru. Japanska kompanija ima cilj u svojem posjedu držati 100.000 BTC-ova sljedeće i 210.000 2027. godine. Metaplanetu ide dobro i na burzi i investitori, čini se, prepoznaju potencijal ove strategije. Osim što je redovito među najlikvidnijima, njegova dionica koja se pozicionirala kao proksi za izloženost Bitcoinu, od početka je godine rasla više od 400%. Korporativna se dakle kupnja povećava iz dana u dan i sve je više kompanija koje žele BTC u bilanci. Ali koliko god to bilo dobro za trenutnu putanju cijene Bitcoina, pitanje je što bi bilo ili što će biti jednom ako ili kada udari bear market, a BTC se cjenovno uruši. Ako te iste kompanije budu morale rasprodavati uz gubitak, dovelo bi to do daljnje erozije cijene BTC-a, usputnih kaskadnih likvidacija i svojevrsne spirale smrti koja bi na kraju dana mogla koštati jako puno. Puno više no što bi bio slučaj da je rast uvjetno rečeno organski, da je vlasništvo nad vodećim kriptom disperziranije. Ostaje jedino zanadati se da dubljeg bera neće biti, odnosno da je s ovom adopcijom snažno pala i sama volatilnost Bitcoina. Ali i da će se kao kupci pojaviti neki novi klinci. A upravo bi oni mogli biti ključ koji će otključati cjenovnu razinu od $1 milijun po jednom Bitcoinu, a prema izvršnom direktoru Galaxy-a Majku Novogradcu. Naime, kriptomilijarder smatra da će BTC doživjeti veću i snažniju adopciju među mlađim investitorima. Warren Buffett se povukao, Charlie Munger je preminuo, nisu voljeli Bitcoin, nisu Bitcoin ljudi, ali kladim se da njihovi unuci jesu, kaže Novogradc. Kriptomilijarder vjeruje da je u tijeku kontinuirani prijenos bogatstva s baby boomera, dakle generacije rođene između 1946. i 64. na mlađe generacije. Generacije kojima će digitalna imovina biti sastavni dio života. A vide to čini se i banke. Pa je tako poslovično kriptoskeptični div s Wall Streeta, JP Morgan Chase, podnio zahtjev za registraciju zaštitnog znaka JPMD Američkom uredu za patente i zaštitne znakove. Pod tim će znakom, prema registraciji, JP Morgan nuditi razne kripto usluge, uključujući trgovanje, transfere i plaćanja digitalnom imovinom. A jedna druga banka, Bank of America, prepoznala je pak Bitcoin kao jedan od najrevolucionarnijih izuma. U nedavnoj istraživačkoj bilješci jedna od vodećih bankarskih institucija u SAD-u po imovini pod upravljanjem usporedila je značaj BTC-a s primjerice tiskarskim strojem, Fordovim modelom T i umjetnom inteligencijom. Altovi su danas krvarili prilično snažno, iako doista ima dobrih vijesti za mnoge od tih kriptoprojekata. Primjerice, Ethereum kitovi su u nedjelju akumulirali preko 818.000 etera vrijednog $2,5 milijarde. To je njihova najveća kupnja od 2018. godine. Ove su adrese istog dana držale više od 16 milijuna najvećeg altcoina u usporedbi s 11,9 milijuna prije godinu dana. Nagli porast akumulacije podudara se s porastom institucionalne potražnje putem ETF-ova. Naime, prema izvješću CoinSharesa, ovi fondovi usmjereni na Ether privukli su $583 milijuna prošli tjedan, čime su neto priljevi od početka godine dosegli $2,28 milijardi.
Iako ne treba zaboraviti da je cijena porasla za 90% u posljednje 2 mjeseca, vođena optimizmom oko Pectra nadogradnje i naravno spomenutim institucionalnim kapitalom, Ether je i dalje daleko od svog trenutnog all-time higha, postavljenog na ugrubo $4.800. U trenu snimanja videa vodeći alt se trguje po $2.550 s dnevnim minusom od 3,6%. XRP Ledger je pak doživio jedno od najprometnijih razdoblja u svojoj 12-godišnjoj povijesti s ogromnim porastom od 800% dnevnih aktivnih adresa. Prema podacima Sentimenta, broj jedinstvenih novčanika koji komuniciraju s XRP mrežom porastao je na prosječno 295.000 dnevno tijekom proteklog tjedna, što je daleko iznad 90-dnevnog prosjeka od samo 35 do 40.000. Istovremeno, broj novčanika koji drže najmanje milijun XRP-ova, što je ekvivalent od oko $2,2 milijuna po trenutnim cijenama, dosegao je brojku od 2708, što je najviša ikad zabilježena razina. Ova prekretnica sugerira da veliki investitori i rani institucionalni igrači postaju samopouzdaniji i da se pripremaju za potencijalni rast. Jer rijetko se viđa da aktivnost na mreži i akumulacija kitova rastu istovremeno. Dodatno, kanadski upravitelj imovinom Purpose Investments, koji upravlja s više od $24 milijarde, sutra će lansirati prvi spot XRP ETF u Kanadi, što bi mogao biti dodatni poticaj američkom SEC-u za odobrenje sličnih proizvoda. Ključni američki izdavatelji ETF-ova, poput primjerice Franklin Templetona, Bitwise i mnogih drugih, čekaju odluku SEC-a o svojim spot XRP ETF prijavama, a stručnjaci i dalje predviđaju veliku mogućnost odobrenja ove godine. Analitičari Bloomberga daju 85% šanse, a podaci decentralizirane kladionice Polymarketa pokazuju 88% vjerojatnost odobrenja. Trenutno je XRP u dnevnom padu od 3,5% na $2.21. BNB se trguje po $652 i u crvenom je 1%, a Sol je na $150 s minusom od 4,5%. Kad smo kod Solane, treba spomenuti da analitičari globalne tvrtke za financijske usluge Cantor Fitzgeralda predviđaju da bi Sol uskoro mogao postati preferirana kriptoimovina korporativnog trezora i početi nadmašivati Bitcoin i Ether. Tu treba spomenuti da je tehnološka investicijska tvrtka MemStrategy postala prva javno kotirana tvrtka u Hong Kongu koja je izravno uložila u Solanu, dakle koja je postala Solana trezorska kompanija. Analitičari objašnjavaju da tvrtke koje posjeduju Sol mogu stejkati svoje coine kako bi zaradile kapital bez pribjegavanja razvodnjavanju dionica. S pozitivne strane, tu je prema njima i Solanino agresivno širenje korisnosti izvan trgovanja meme tokenima, što se vidi iz ukupne zaključane vrijednosti u DeFi-u, koja se povećala za više od 33 puta u protekloj godini i trenutno iznosi više od $8,5 milijardi. Zaključno za Solanu, analitičari očekuju da će upravo ona biti ta koja će prva dobiti odobrenje za svoj ETF. Što se ostalih altova iz top 10 tiče, spomenut ćemo još Tronov TRX koji je na 27 centi s minusom od 1,3% i Doge koji je u padu 4% s cijenom od 17 centi. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!